Je li nam potrebna i moguća lustracija? Je li djelovanje komunističkih tajnih službi sada samo stvar prošlosti? Treba sve rasvijetliti. To je ključ. Dakle, i to znači ta riječ zapravo, rasvijetliti, doći do istine. Ne samo zbog prošlosti, ne sasvim sigurno ne zbog borbe za bolju prošlost, ne, nego zbog naše budućnosti, zbog budućnosti naše djece. To je ono što je bitno, jer mi jedino na istini možemo graditi tu budućnost.